Dobar dan. Dobro nam došli na druženje u vašem dnevnom boravku. Kako ste mi danas? Četvrtak je, bliže nam se kraj tjedna, vikend je. Ja sam opuštena i mogu vam reći da se veselim. Jedino što se mi nećemo vidjeti dva dana, no ta dva dana će brzo proći. Danas ćemo razgovarati malo i o muškim stvarima, da mi dečki ne bi zamjerili, pošto smo ovaj tjedan većinom sa ženama razgovarali, pa moram biti dobra. Teško mi pada, ali se trudim. No prvo Tanja. Bog Tanja. Jelena, evo, lijepo te pozdravljam, a naravno pozdrav svim našim gledateljima koji su i danas s nama. Ovo naše današnje druženje započet ćemo svakako sa onim našim informativnim dijelom, kako je to već nekako uobičajeno. Samo bi se ja nadovezala na ovu Jeleninu priču da nam ne zamjeri opet ovaj ženski dio. Znam i itekako puno žena koje su jednostavno lude za limenim ljubimcima, pa evo, to je nekako ukratko i jedna najava gostiju koji će nam slijediti kroz našu današnju emisiju. A sada, kao što je to već nekako red, krenimo i sa informativnim dijelom, a ovoga puta vijesti nam dolaze upravo iz onog dijela koji nas Hrvate nekako u ovim trenucima baš nekako muči i pati, a to je svakako ovaj odnos sa Slovenijom i arbitražnom sporu. Naime, predsjednik Europske komisije Jean-Claude Juncker jučer je nakon svog govora u Europskom parlamentu dao zajednički intervju za više europskih medija, a odgovorio je i na pitanje ljubljanskog dela o slovensko-hrvatskom arbitražnom sporu, potvrdivši da je u kontaktu s oba premijera, ali da im ne želi davati savjete ili se u tu stvar izravno miješati. Naime, na pitanje jednog novinara, Juncker je potvrdio da je u bliskoj komunikaciji sa premijera dviju članica Europske unije, Andrejom Plenkovićem i Mirom Cerarom, ali je odbio komentirati prijepor, ocijenivši da to ne bi bilo korisno. Prema riječima Junckera, obje države u tom prijeporu moraju znati da to pitanje druge članice ne zanima. Mene to zanima jer znam da je u obje države ta tema značajna i da se o njoj raspravlja. Želim pomoći premijerima, kazao Juncker, upozorivši da u Europskoj uniji postoje mnogo važnije teme, kao što je problem migracije, s čime su se u nedavnoj krizi bavile sve zemlje na čijim su se granicama nalazile tisuće izbjeglica. A na tu temu danas će se razgovarati i u vladi. Naime, predsjednik vlade Andrej Plenković pozvao je predstavnike parlamentarnih stranaka na konzultacije u 13 sati u okviru priprema za nastavak političkih razgovora sa Slovenijom, tako je priopćeno iz Banskih dvora. Naime, hrvatski premijer u više navrata kazao kako se priprema sastanak sa slovenskim kolegom Mirom Cerarom sa graničnim prijeporom kao glavnom temom, te da bi do njega trebalo doći u Zagrebu do kraja rujna. Slovenija inzistira na primjeni odluke arbitražnog suda, dok Hrvatska tu odluku ne priznaje. Hrvatski sabor je 29. srpnja, podsjetimo 2015. na izvanrednoj sjednici jednoglasno donio zaključaka kojim obvezuje vladu Republike Hrvatske na pokretanje postupka za prestanak sporazuma o arbitraži između vlada dviju država zbog bitne slovenske povrede arbitražnog sporazuma i nepovratne kontaminacije postupaka. Hrvatska vlada to je i učinila dan kasnije. Hrvatska je naime nepovratno kontaminiran, ocijenila arbitražni proces, jer je otkriveno da su se slovenski predstavnik arbitražnom sudu Jernej Sokolec i djelatnica slovenskog ministarstva vanjskih poslova Simona Drenik dogovarali o iznošenju slovenskih argumenata i lobiranju kod drugih arbitražnih sudaca. Hrvatska stoga nije priznala kasnije odluku arbitražnog suda o razgraničenju sa Slovenijom, ističući da se to pitanje treba riješiti bilateralno. Evo više o ovome, naravno, u dnevniku Vinkovačke televizije. I sada evo još jedna informacija prije no što nešto kažemo o vremenskoj prognozi. Naime, u svetištu Svetog Leopolda Mandića u Padovi jutros je održana jutarnja molitva, nakon koje je uslijedila kratka služba ispraćaja relikvije tijela Svetog Leopolda. Volonteri su unijeli sarkofag sa tijelom Svetog Leopolda u vozilo, te je pod pratnjom karabinjera započeo povijesni dolazak relikvija Svetog Leopolda u njegov rodni grad, kojeg je svetac za svog ovozemaljskog života posjetio prije 90 godina, kada je došao na sprovod svom bratu Nikoli, te se u njemu zadržao mjesec dana. Sljedeća postaja hodočašća tijela bit će grad Zadar. Uz hrvatske i italijanske kapucine i volontere koji čine
službenu pratnju, u pratnji je i don Siniša Jozić, svećenik Kotorske biskupije. Tako nam javljaju upravo iz Kotorske biskupije. Tijelo svetog Leopolda Bogdana Mandića danas dolazi u Zadar u 14 sati, gdje će biti svećani doček i misa koju će predvoditi zadarski nadbiskup Želimir Puljić. A potom će 15. rujna tijelo nakon mise nastaviti hodočašće prema Herceg Novom, gdje će također biti svećani doček. I evo samo još nekoliko riječi o prognozi vremena za danas. U većini krajeva je pretežno sunčano. Na dijelu sjevernog Jadrana i Gorskom kotaru oblačnije ponegdje s kišom i pljuskovima s grmljavinom. Navečer u noći jačno oblačenje s kišom očekuje se i na sjeverozapadu zemlje. Na sjevernom Jadranu i u Gorskom kotaru moguća je i obilnija oborina. Vjetar slab do umjeren, mjestimice jak jugozapadni i južni, a na Jadranu većinom umjereno do jako jugo i jugozapadnjak. Najviša dnevna temperatura zraka od 22 do 27 stupnjeva Celzijevih. Naravno, sada znate kako nas očekuje koji je onaj grafički prikaz i evo i biometeorološka prognoza itekako za sve one evo koji su itekako osjetljivi na ove promjene. I evo nas, sada smo ponovno u našem studiju, vidjeli ste kako to izgleda u našem grafičkom prikazu i kakva nam je i biometeorološka prognoza za danas, a sada evo nekoliko vijesti iz Hrvatskog autokluba. Zbog opasnosti od naleta na promet na čvoru Novska, na autocesti A3 Bregana Lipovac u smjeru Lipovca vozače pozivamo na dodatan oprez. Zbog prometne nezgode na autocesti A7 između čvorova Šmrika i Križišća zatvorene pretrecajni trak. Kolnici su mjestimice Vlažni i Skliski u Hrvatskom primorju i Gorskom kotaru. Magla smanjuje vidljivost u Gorskom kotaru. Na autocesti A6 Rijeka Zagreb između vijadukta Bukovo i tunela Tuhobić zbog magle se vozi uz ograničenje brzine. Jak vjetar usporava promet na autocesti A1 između čvorova Bosiljevo i Otočac. Vozače pozivamo da prilagode brzinu i način vožnje uvjetima na cestama te pripaze na siguran razmak između vozila. Poteškoće u prometu, povremeni zastoj i vožnja u koloni mogući su na dionicama cesta na kojima traju radovi. Evo, to bi bilo ukratko iz našeg Hrvatskog autokluba.
Mi ćemo se evo sada vratiti vama u naš studio u Plavi Info i prepustiti vas našoj kolegici Jeleni koja će vas dalje upoznati sa evo svime onome što smo pripremili vam za danas za ovo naše jutarnje druženje. Nadam se da ste se razbudili i da ste spremni za još jedan Plavi Info. Jelena, jesi ti spremna za još jedan spremna Info? Spremna sam. Hvala ti na povjerenju što prepuštaš meni naše gledatelje. Apsolutno. A ja ću se sada opet malo prošetati ulicama našeg grada. Samo ti šetaj. Neću uopće to komentirati, ti samo šetaj. Meni je ovdje jako lijepo i ugodno s našim gledateljima. Želim se zahvaliti gledateljima, mislim da oni znaju tko su i na koga mislim. Hvala vam. Samo mi dajete vjetar u leđa i snagu da nastavim s ovim, ajmo reći, izazovom koji je za mene potpuno nov. Hvala svim gledateljima. Nisam se do sad nijednom zahvalila, moja greška. Evo, želim se zahvaliti ovim putem što ste uz mene, što ste uz nas, uz Plavi Info, uz cijeli naš tim. No, evo, mi ćemo prvo poslušati pjesmu koju smo pripremili za vas. Ja se nadam da će to točno izgovoriti. Ansambl. Da. Evo opet Šorom Vranci Jure. Mnoge slike u sićanju nosi i kroz život svud me one prate. Volio bi neke da oživim, da se stare uspomene vrate. Evo opet Šorom Vranci jure, kao nekad u detinjstvu mom. Zar je mladost tako brzo prošla, već su bore tu na licu mom. Evo opet tambura se čuje i ori se pisma do zore. Nek se rujno vino sada toči, sve nek bude na trej kao pre. Našim šorom jurili su vranci, prolazili kraj salaša moga. Orila se pisma tamburaša, još se sićam divnog trena toga. Evo opet Šorom Vranci jure, kao nekad u detinjstvu mom. Zar je mladost tako brzo prošla, bez bore tu na licu mom. Evo opet tambura se čuje i ori se pisma do zore. Nek se rujno vino sada toči, sve nek bude na trej kao pre. Mnogi dani ostali su za mnom i to vrime neće da se vrati. Ostala mi pisma tamburaša i kroz cijeli život moj me prati. Evo opet Šorom Vranci jure, kao nekad u detinjstvu mom. Zar je mladost tako brzo prošla, već su bore tu na licu mom. Evo opet tambura se čuje i ori se pisma do zore. Nek se rujno vino sada toči,
oči, sve nek bude na tren kao pre. Nek se rujno vino sada toči, sve nek bude na tren kao pre. Lijepa pjesma. Jeste se opustili, naslonili? Jeste. Evo i ja sam se opustila i naslonila. Imam dva zgodna dečka kod sebe u studiju. Tema je jako zanimljiva. Naravno, čem će se raditi nego o autima. No, nećemo još o tome. Prvo ćemo se nasmijati. Smijeh je lijek za vas. Doživite Slavoniju svim čulima.
Dođite na 52. Vinkovačke jeseni. 100% originalno, 100% zabavno. 10 dana, 240 sati zabave na tri pozornice. Najstariji evropski grad poziva vas da doživite priču koja traje pola stoljeća. Dođi u Vinkovce. www.vinkovatskejeseni.hr. Ni lud, ni zbunjen, ni normalan, već sjajni momci. Mustafa Nadarević, Senad Bašić i Moamer Kasumović. 23. i 24. rujna Zagreb, dvorana Lisinski u komediji godine. 22. rujna Osijek, dvorana Gradski vrt. 26. rujna Zadar, dvorana Krešimira Ćosića. I 27. rujna Dubrovnik, dvorana Gospino polje. Sjajni momci! I vama treba nova fasada, slobodno se javite. Kao što vidite, imamo izvrsne majstore. No, dođemo mi do današnje teme naše. Autošou u Vinkovcima Vinkovačke 52. jeseni. Dobar dan i dobrodošli gospodin Tomislav. Ne, Marko Šarić, ja se ispričavam, i Toni Katić. Naravno, što nego da ja pogrešim imena. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste mi danas? Umorno, ali zadovoljno. Umorno, ali zadovoljno. Da. Vi ste jedan od organizatora 52. Vinkovačkih jeseni. Tako je. Naporno. Je. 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 Odvojili ste par minuta vremena i za nas, hvala vam na tome. Vi se bavite autotuningom. Da. Jesam točno kao žensko izgovorila, da, autotuning? Da. Jesam. Ovako, koliko autokuća se predstavlja danas? Ove godine imamo 5 autokuća koje se predstavljaju sa 8 marki vozila. Sa 8. Nije, znači, nema jedna autokuća, samo jedan. Jednu marku može. Tako, imaju određene autokuće koje imaju licencu na više marki vozila, pa su dovezli naravno više marki vozila. Dobre. A recite mi, što je novo ove godine za autošov? Ove godine je novo da smo promijenili lokaciju autošova. Uh-huh. Znači, već tradicionalno u sklopu manifestacije Vinkovačke jeseni se održava autošov. Prošle godine lokacija nam je bila veliki šator Vinkovačkih jeseni. Uh-huh. Međutim, u dogovoru sa izlagačima smo odlučili promijeniti lokaciju. Uh-huh. Te je ove godine lokacija Duga ulica, u narodu bolje rečeno pred Varteksom. Uh-huh. I ove godine voditelj autošova nam je gospodin Davor Dretar Drele. O, bit će zanimljivo. Ja se nadam. On je poznat po svojim šalama. Je. Da, bit će jako zanimljivo. Morat ću doći pogledat. Recite mi, što se tiče samih auta i izlagača, 50, koliko ste rekli da auta ima? Otprilike cca imamo 60 vozila. 60 vozila izloženo. Mogu se samo pogledati, informirati se, autokuće su prezentne, vozit se ne mogu, proba... Nema mogućnosti za to. Dakle, ovako, auti su već sad postavljeni tamo, uh-huh, ali službeno auto show kreće u 17 sati. Večeras, danas već, u 17 sati. Danas u 17 sati i službeno traje do 22 sata. Večeras. Uh-huh. Ali se tokom cijelog dana auti mogu pogledati, oni su već izloženi. Uh-huh. Hostese su prisutne, djeliće letke, ukoliko nekog zanima. Mi zbog komercijalnih zakona toga ne smijemo sad trenutno pričati koje su autokuće u pitanju, uh-huh, koja su marke vozila u pitanju. Pa zato ja pozivam sve žitelje grada Vinkovaca i okolice, sve posjetitelje Vinkovačkih jeseni, da sami na licu mjesta ode i da vide. I što je u redu. Ako mi sad kad bi ovdje sve otkrili što vi imate i što nas očekuje, ljudi ne bi došli. Nadam. Ovako nećemo im sve otkriti. Tako čisto je. Onako samo da znaju da je autošov, u koliko sati, gdje se nalazi. To za hostese ste jako lijepo rekli. Ja sam ovaj tjedan dana jako puno sa ženama razgovarala, tako da će dečki biti ugodno iznenađeni. Što sam... 60 auta imamo... Znači, to nije malo količinski. Ove godine su samo auta. Prošle godine samo su bili... Auti. Prošle godine imali smo i motocikle. Uh-huh. Međutim, ove godine se nisu prijavili. Znači, tako samo da imamo automobile. Jesu to novi auti? Nove... pomozite mi, ja sam ipak ženska. Da, gledajte, novi, svaki izlagač nove linije ima bar po dva nova modela. Pravo, dva koje će posebno istaknuti, uh-huh, u dogovoru sa gospodinom Davorom, uh-huh, koji će ih isprezentirati. To je lijepo. Da. Ima li nešto što se vama, što bi vi mogli preporučiti? Naravno.
Njima? Naravno. Ali ne smijemo sad ali ne smijem reći. Gosti kad budu došli pogledali, da. Vi ih uputite. A recite mi, da li su izlagači i osobno tamo i može se s njima dogovoriti ukoliko nam se neki proizvod svidi, auto, da se može provoziti, dogovoriti proba ili ne znam. Naravno, svaki izlagač je prisutan već sad tamo. Već sad. Uh-huh. Oni imaju svoje infopultove koje su postavili i može ići direktna prodaja. Znači, i to? Tako je. Znači tako može je. Se čak direktno i kupiti? Direktno kupiti, pokupiti auto i... To je super stvar. Evo, ja ću... Htio sam samo napomenuti još jednu stvar. U 18 sati nam je svečano otvorenje. Uh-huh. Svečano otvorenje auto showa. Nadam se, gospodin gradonačelnik Ivan Bosančić treba otvoriti. Će otvoriti auto show svečano. To je jako lijepo. Da. Znači, dragi, danas o 17 sati, iako već sad sva auta izložena, možete se prošetati i pogledati, no večeras je od 17 sati počinje, 18 sati gospodin Ivan Bosančić, naš novi gradonačelnik, će otvoriti auto show. Čuli ste isto tako tko ih vodi, bit će jako zanimljivo, pa prošetajte se i pogledajte. A mi ćemo se malo vratiti vama, gospodine Katić. Što je autotuning? Pa autotuning je u biti vanjski, uređivanje vanjskog izgleda, unutrašnjosti interijera, motornog prostora, stavljanje velikih felgi. Za nas žene, mi uredimo stan, vi uredite auto. Da. Kako mi kupimo nove zavjese, novi namještaj, tako vi kupite. Tako vi kupite nove felne, novu preslake za sjedala, što ima mijenjač, puno toga ima, puno toga se na autu može promijeniti sve što mi uopće nismo, sve se može promijeniti. Sve. Pretpostavljam da je široka ponuda. Pa bit će da. Iz drugih regija, znači susjedne nam Srbije, Mađarske, Bosne, će isto dečki doći. Uh-huh. Tako da, ne znam još točan broj auta koji će doći, ali bit će nas preko 30. I svi će biti, kako svi će se biti kaže, izloženi u šatoru. Ja se ispričavam što vas prekidam. Tanja nam se javlja uživo na licu mjesta događaja. Tanja, čuješ li me? Jelena, naravno, čujem te. Ja sam morala doći i stvarno provjeriti na licu mjesta što se to sve događa i sve ono o čemu ti sada razgovaraš sa svojim gostima. Čuli smo mi kako će danas biti dakle, svečano otvorenje u 17 sati, ali evo, ipak je ovdje sve to već izloženo, pa onako čovjek može čisto na miru si pogledati, doći ukoliko evo, imate takvih ambicija kupiti ovakvog jednog preljepog limenog ljubimca. S obzirom da ja automobile razlikujem uglavnom po boji, našla sam ovdje neko ko puno više zna o tome. S nama je danas i gospodin Marko Vuković. Otkud nam vi dolazite? Dolazim iz automehanike Vinkovci. Inače, predstavnici smo za Marku Ford i došli smo sa jedno 8 vozila. I drago mi je što je ovako lijep dan i da građani mogu pogledati veliki izbor ovih krasnih limenih ljubimaca. Da, već vidim ovdje od 10 sati se ljudi lagano vrte, prolaze, škicaju, provjeravaju koje su cijene. Kolika je zainteresiranost po vama? Pa dobro, vidi se da su još malo to radni dan i ljudi još tek pristižu. Tako da očekujemo da će tokom kako dan bude odmicao da će biti sve veća i veća zainteresiranost. Dobro, što bi nam vi mogli preporučiti ovako? Pa ne znam, istaknuo bih trenutno od naših modela Kugu. Pošto je to model koji sad se nudi po akcijskoj cijeni, vrlo povoljno, 150.000 kuna za 1,5 motor od 1500 kubika, 120 konja. I to je jedna aktualna ovako ponuda što smatram da bi moglo privući veliki interes. To je trenutno što dakle, cijena vezana sada isključivo za ovaj auto show ili... Ne, inače ta cijena traje već 2-3 mjeseca i nastaje će se do kraja godine ili do prodaje tih količina koje su ograničene. Tako. Znam je one baš koje su zaljubljenici u Fordi, sigurna sam kako će danas evo, vas ovdje potražiti i pregledati ovu stvarnu zavidnu ljepotu ovih limenih ljubimaca. Da, čovjek nekad bi pomislio da su oni i puno više od ljubimca. Pa slažem se s vama, da. Činjenica je da malo sve to utiče na gospodarska moć i kupona moć na kraju krajeva pojedinaca, ali evo, došli smo s namjerom da izložimo vozila i da ponudimo građanima nešto što, ajmo reći, što bi njih zanimalo i
To je to. Mogu vam samo poželjeti dobrodošlicu i da se dobro zabavite i pogledate ove lijepe aute. Da, i zasigurno možemo govoriti ovdje o kvaliteti jer Ford je po tome itekako dobro poznat. Pa definitivno da, definitivno da. Mislim, evo, i dosadašnja iskustva su pokazala da stvarno imamo jako mali povrat u servis. Što se tiče... što se tiče reklamacija na proizvod i nekih grešaka što se mogu pojaviti u tokom eksploatacije vozila, ali normalno da se ne možete sjetiti kad su reklamacije male, upravo kao što ste i rekli. Da, hvala vam gospodine Vuković, evo, za ove informacije. Naravno, vi ćete sami nekako se odlučiti doći prošetati ovdje našim centrom grada, koji je danas evo nekako baš ovdje ovako. Čista jedna milina i ljepota u nekakvom sasvim drugačijem obliku. Ovo je sve naravno u sklopu Vinkovačkih jeseni, pa dođite vidjeti i ovu ljepotu. A naravno, evo, svi vi koji ste zainteresirane, imat ćete između čega i birati. Jelena, ja ću se vratiti tebi, a onda ću vrlo brzo otići do našeg sljedećeg gosta, pa ćemo čuti i kakva je ponuda na tom štandu, nazovimo to tako. Hvala Tanja, vidim da se i ti boriš s riječima, s muškim riječima kao i ja ovdje. Ja se ispričavam što sam vas morala prekinuti, no evo Tanja nam je bila na licu mjesta. Što se tiče organizacije, puno je ljepše i preglednije gdje se sad točno nalazite. Pa gledajte, mi smo u dogovoru sa našim izlagačima, koji su već dugogodišnji izlagači na autošovu u sklopu Vinkovačke jeseni, ove godine dogovorili ovu lokaciju. I mi se nadamo da će ta lokacija biti puno bolja za njih, da će imati puno više svojih aktivnosti kroz svoju promociju iz razloga jer vjerujemo da je taj put puno veća fluktuacija ljudi, veća prohodnost. Slažem se da. Mislim, proći će neko slučajno pa će vidjeti ko nije informiran da se to tamo nalazi, jel auto show, pa će pogledat, stati. Slažem se, ali ovako je puno preglednije. Mislim, bili smo prošle godine jel, u šatoru dole, puno je preglednije, puno je ljepše. I pod drugim svjetlom su auta, jel, što moramo reći. Da. Nije samo bitno šminka pod jednim svjetlom, bitno je auto pod kojim svjetlom stoji. Naravno, uvijek. I sve se bolje vidi. Vi ste počeli pričati o autotuningu, ja se ispričavam što sam vas morala prekinuti. Tanja će nam sigurno upasti još koji put u naš razgovor. Što točno nas još očekuje, osim što ćemo vidjeti kako ste uljepšali svoje auta? Pa očekuje nas još natjecanje. Uh-huh. Znači, bit će natjecanje u 8 sati. Planiramo dodjelu nagrada za sve prisutne. Jel? A bit će jedan dečko iz Srbije koji će biti, ajmo reći, jedan od rijetkih koji može napraviti 153 decibela. Dobro. Znači sa svojim ozvučenjem u autu, tako da će i to biti jedna atrakcija. Uh-huh. A recite mi, jesu se dečki već svi prijavili za natjecanje ili se mogu još prijaviti? Ne. Prijava je na ulazu. Prijava je na ulazu, još da, se može do pola znači, prijaviti. Do pola šest. Znači čuli ste tko je zainteresiran, do pola šest dođite se prijaviti ako imate uljepšan auto, što bih ja rekla. A koje su kriterije, po čemu ocjenjujete? Raspoređeno je sve po klasama, znači imamo 9 klasa, od mini, maxi, interijera, old school, znači bit će i starih auta. Oho. Tako da jako zanimljivo. Sve je po klasama određeno, bit će nagrađeno prva tri mjesta peharima. A tko je u žiriju? Dragan Lukić, sudac iz Otoka, on se malo više razumije u to pa smo njega odabrali. Imat ćemo DJ-a. Tako da se nadamo dobroj zabavi. I vrijedi doći pogledati u svakom slučaju. Da li želiš kupiti novi auto ili čisto se informirati, pogledati što je trenutno na tržištu ili jednostavno želiš vidjeti kako neko svoj auto zna uljepšati. Ja osobno kad pogledam vidim, razlikujem auto po drugim felgama, ukoliko nisu standardne od proizvođača, ili da li je auto spušten, da li ima koji spoilers, ili ne znam, da li su tam zatamljena takla. No vi koji imate oko za to, znate da tu puno više toga ima za napraviti na jednom autu. Naravno. Jer vaš auto isto? Da. Je li to skup hobi? Jako skup hobi. Jako skup hobi. Znači nije da samo mi žene imamo skup hobi što se tiče cipela, imate ga i vi. Normalno. Ja sam u svoj auto još jedan stavio novi. Šta vas vuče da kupite jedan proizvod i da ga onda uljepšate i uložite toliko novaca u to? Pa jednostavno kupite felge, onda bi ga spustili, pa kad ga spustite onda bi druge farove stavili, pa kad promijenite farove onda bi unutra ga sredili, pa ga presvučete u kožu unutra
i sve vuče jedno za drugo. Onda vam smeta svaka crtica na autu, pa ga onda obojate. Pa nije jednostavnije otići kupiti takav auto? Jer ima tu puno više nego samo... Problem je što se ne može takav auto kupiti. To su svi jedinstvena auta. Jednostavno radite ga po svom nekom, kako bi rekao... Viđenju, da. Želji. Po svojoj želji ga radite i sve bude po vašem ukusu, nemo reći. Razumijem, da. Tako to da. Je unikatno. Da. Nijedan auto nije isti, svaki je drugačiji. Ne, nijedan auto neće biti jednak. Znači na auto tuning showu. Tako da, bit će čak i auta koji su ekstremno tunirani. Hvala, ja se ispričavam, opet nas Tanja prekida. Tanja, reci molim te. Strašno. Moji su se apetiti povećali kada su u pitanju ovi automobili. Zaista čovjek, evo, nekako mora si priznati kako mu se raspiruje mašta kada gleda sve ovo i stvarno si onako poželi imati ovakvog jednog ljubimca, zbilja onako jedna dobra uživancija. Već se vidimo onako nekako na našim lijepim prometnicama kako nešto ovako vozim, ali dobro, za sada ću samo maštati o tome. Ovdje moram priznati evo da se okuplja sve veći i veći broj ljudi, uistinu ima dosta zainteresiranih. No, svakako najvećeg užasa očekuje kad je samo otvorenje, dakle u 17 sati, a sigurno evo posebna atrakcija, možemo to tako i reći, je zasigurno voditelj ovog cijelog šova, to je poznati voditelj Davor Dretar Drele, koji je evo našem širem gledateljstvu uistinu onako jedan zanimljiv lik, pa vjerujemo da će ovdje evo i on biti jedan od razloga većeg okupljanja. Da, ovo što sada vidite zaista su evo same ljepote i zbilja kažem evo čovjek na ovakav način, ono, samo si nekako može raspiriti maštu. Ništa vas ne košta prije svega doći, pogledati sve ovo, onako malo se nauživati i maštati. Ako ništa drugo, prelijep je sunčani dan, pa se nadam, evo, da će vas nekako i to izmamiti. Je, naravno, uz evo cijelu ovu ponudu, kažem, sasigurno će biti puno zanimljivih još događanja od samog svečanog otvorenja koje je od 17 sati, ako smo, evo, dobro upućeni sve i traje do 22 sata. Pa, poštovani moji, dragi moji gledatelji, evo kažemo, ovo je samo još jedan poziv. Dođite, pregledajte, evo, čak možete onako udobno se pomalo smjestiti i osjetiti kakav je to osjećaj biti u jednom ovakvom limenom ljubimcu. Jelena, evo, ja ću te sada pozdraviti sa ovoga mjesta. Nadam se, evo, da ćemo se vrlo brzo čuti i sa jednog drugog mjesta, jer ja ću nastaviti ovu svoju šetnju zajedno sa svojim snimateljem. A ja te sada ostavljam i dalje u društvu dobrih gosti koji će nam zasigurno dati još pokoju važnu informaciju. Hvala ti, Tanja. Jedva čekam kišu da vidimo ćeš se i tad toliko puno šetati. Samo ti šetaj. Ja se ispričavam što nas je Tanja prekinula, no mislim da smo sve rekli što se treba reći. Kao što je Tanja rekla, otvoreno je već, ljudi mogu doći i pozivamo vas ovim putem u ime naših gostiju i u ime Vinkovačkih jeseni. Prošetajte se, pogledajte što je izloženo. Vama hvala što ste bili danas naši gosti. Hvala vama što ste nas ugostili. Drago. Da. I drugi puta. Želim vam uspjeh i da to sve dobro prođe kako ste planirali. Vama isto tako i prošetat ćemo se, vidimo ko je dobio nagradu. Hvala vam puno, ugodan vam dan. Hvala vam. Hvala vama. Bog. Evo, dragi moji, opet ja s vama. Šta da vam kažem? Prošetajte se, samo vam to mogu reći. No, mi ćemo ostati i dalje razgovarati o autima. No, jedna sasvim druga priča. Sigurnost u prometu. Pogledajmo prilog. S novom školskom godinom i na vinkovačkim prometnicama povećan je broj sudionika u prometu, posebice djece. Iz policije stoga pozivaju vozače na dodatan oprez u blizini škola i vrtića i podsjećaju koliko je ograničenje brzine u tim zonama. Roditeljima se pak savjetuje da prije polaska u školu, osobito učenicima nižih razreda, ponove najvažnije prometne propise i provjere koliko znaju. Znam toliko da na crveno se treba stati, na narančasto kada idemo autom se pripremiti i na zeleno idemo. Moramo pogledati lijevo desno da nas ne udari auto. Pogledamo isto lijevo desno pa lijevo i onda ako nema auto možemo prijeći. Kad je zeleno tek onda smijemo prijeći cestu. Onda moramo sići sa bicikla, pogledati lijevo desno lijevo i onda ako nas vozač propusti pređemo tek preko zebre.
Možemo se zaletiti, zabiti u nešto i snositi posljedice. Bez obzira na to koliko oni bili sigurni u svoje znanje, opreza nikad dosta. Posebice za one najmlađe učenike koji sa prvim danima školovanja po prvi puta moraju prijeći i put od kuće do škole. Upravo stoga danas smo posjetili učenike osnovnih škola Josipa Kozarca i Ivana Gorana Kovačića u Vinkovcima, gdje je provedena jedna hvale vrijedna akcija. Svake godine, pa i ove, tradicionalno već dugi niz godina, Hrvatski autoklub sa autoklubovima, sa policijskim postajama i upravama, sa školama, sa autoškolama organizira tradicionalnu akciju Sigurno s hakom u prometu. No, ova akcija nije usmjerena samo prema školarcima. Akcija je usmjerena prema svim sudionicima u prometu, vozačima, roditeljima, ali i prema djeci, posebno djeci koje ove godine, svake godine kreću u prvi razred. A trenutno je 40.000 takvih mališana, prvašića na hrvatskim prometnicama. I mi evo upozoravamo i upućujemo da se svake godine na tu djecu, na te nove sudionike u prometu koji su zaigrani, razdragani, uzbuđeni, posebno obrati pozornost. A u nizu savjeta koji su upućeni svima nama, Mihael ima savjet za sve svoje nove prijatelje u školi. Znači da moraju gledati lijevo od desno i onda još jedan puta lijevo i da ako idu sa biciklom da moraju onda se makniti sa bicikla i onda uzeti bicikl za one ručke i preko zebre. Točno tako, poslušajte što nam djeca govore, a mi odrasli naravno oprez, ne samo zbog nas nego i zbog drugih. U ponedjeljak ili utorak sam vas zamolila da se javite ukoliko radite zanimljiv posao koji nije uobičajan. I jedan gledatelj nam se javio. Sutra ćemo razgovarati o poslu pirotehničara. U razgovoru s njim sam puno toga saznala i to stvarno nije nimalo lak posao. Nijedan posao nije lak, da se razumijemo, i svakome je svoja muka najteža. No što točno rade pirotehničari, kako se pripremaju i koliko se stvarno boje oni i njihove obitelji, da li će doći doma ili ne, i koliko još posla imaju, to ćemo sve sutra čuti od našeg gledatelja i sutra našeg gosta. Tako da i vi isto, evo, i vas pozivam ovim putem. Ukoliko imate što za reći, razgovarati sa mnom, reći u javnost ili ne znam, jednostavno imate tu potrebu doći ovdje, sjesti sa mnom i popričati, slobodno se javite. Svatko je od nas na poseban način zanimljiv i svatko od nas ima posebnu priču. Kao što smo jučer pričali sa gospodinom Hodonjom, ja sam bila bez teksta, ali ne zato što nisam znala što reći, nego što sam se oduševila toliko koliko jedna osoba može u sebi imati hrabrosti, vjere i nade. I mislim da svi mi to trebamo imati svaki dan. Svi smo mi posebni na svoj način i jedinstveni. Tako da, nebitno što smo, tko smo, dakle smo, svatko od nas je poseban i tako trebate ustajati svako jutro i tako trebate svaki dan živjeti iz dana u dan sa velikim osmijehom na licu. No, mi ćemo pogledati još jedan prilog da malo ovo što sam vam rekla sjedne. Ovako izgledaju dječja lica prvoga dana škole. Posebno je ovo jutro bilo za 40.000 prvašića u Hrvatskoj, koji u pratnji roditelja do škole po prvi puta sjedaju u školske klupe. Sinoć su, čini se, svi spavali dobro. I djeca i roditelji. Barem je tako bilo u obitelji Ramljak. Ona kreće prvi razred, danas svi smo uzbuđeni jako, ona nam je četvrto dijete, tako da već imamo iskustva i tako, evo, pohađala je vrtić, tako da neke pripreme već i znanje i iskustvo ima. Imate iskustva, to imamo, znači da vam je sinoć bila sigurno mirna noć? Pa je. Rano smo krenuli na spavanje, onako da sve to legne polako, da evo, odmorimo, budemo spremni za ujutro. A što očekuješ? Prijatelja. Ovo je ipak povijesni trenutak. Je li to prvo dijete u obitelji koji ne, ja imam već jednog džaka. Drugi razred, ovo mi je džak prvak. Aha, tko je uzbuđeniji, mama ili dijete? Pa mama, normalno. Dijete nije svjesno šta ga čeka. A uz prijatelje i igru, tu je početak osnovnoškolskog obrazovanja u trajanju od 8 godina, još uvijek za sada, uz još barem 4 godine srednje škole. No prvašići su tek na početku. Što su ti pričali kod kuće? Kako je u školi? Dobro.
I puno se uči i radi. Ti si spreman za to? Da. Što misliš, što te čeka ovdje u ovoj zgradi? Ne znam. Je li te strah škole? Ne, veselim se. A u zgradi od koje nemaju straha, u njihovoj osnovnoj školi Vladimira Nazora u Vinkovcima dočekani su vrlo veselo. Samo za njih i njihove roditelje, učenici i učitelji pripremili su malu svečanu priredbu, a potom su jedan po jedan prozivani od strane svojih budućih učiteljica. Tek dvije učiteljice u ovoj školi učit će đake prvake. Nadam se da će i ova generacija biti dobra kao i prošla. Krećem sa novim elanom, puna nekako energije, vidim da su djeca... da će biti dobro i roditelji i s nestrpljenjem čekam kako će se razvijati ova školska godina. Kao što čini se, prosvjetni djelatnici s nestrpljenjem očekuju provedbu kurikularne reforme o kojoj se već dugo govori u javnosti, a koja bi donijela mnogo dobroga u odgojno-obrazovnom procesu, na radost svih, kako učenika i roditelja, tako i prosvjetnih djelatnika. Radi mi se olakšao boljom opremljenošću, uređenošću učionica, većim učionicama, većim brojem učionica, kabinetske nastave. Mogla bih nabrajati, ali evo, ja se nadam da malo po malo da će to sve biti. Dok se čeka na reformu i Ministarstvo obrazovanja, obitelji odlaze s ovih prostora. I u ovoj školi je to vidljivo. Samo dva razreda prvašića, to od postojanja ove škole, daleke je 1958. godine, nikada nije zabilježeno. Znači, umjesto prvi A, B, C, ove godine upisujemo samo prvi A i B razred. Je li samim time bilo onda u ovoj osnovnoj školi tehnoloških višaka? Srećom nije, jer je upravo jedna učiteljica išla u mirovinu, pa mi nismo imali srećom tehnološki višak. Ako se to ponovi na godinu, onda će biti problema. Valja podsjetiti kako je već prošle školske godine u škole Vukovarsko-srijemske županije upisan 41 razredni odjel manje. Hvala na prilogu kolegici Heleni. Pogledajmo mi malo o turizmu, kao što smo jučer pričali opširnije o njemu. Gastronomija i turizam osnovna je ideja vodilja ovog već tradicionalnog događaja koji je u svom 7. izdanju zabljesnuo punim sjajem, jedno bez drugoga naprosto ne idu. Pa tako je, ne možete ići na put da ne spavate i ne jedete. Dakle, to su osnovne ljudske potrebe, bili na putu ili bili doma, no međutim, ono što u Hrvatskoj trebamo postići je da gastronomija bude motiv dolaska. Znači, ona putovanja koja su motivirana gastronomijom kao doživljajem, o toj vrsti putovanja ovdje danas govorim. Postići da gastronomija bude motiv dolaska. Znači, ona putovanja koja su motivirana gastronomijom kao doživljajem, o toj vrsti putovanja ovdje danas govorimo. Vinkovci i Slavonija pravo su mjesto za otvaranje ove teme. Nitko odavdje nikada nije otišao gladan. Inače, uz turističku zajednicu najistočnije Hrvatske županije, su organizator 7. turističkog foruma kontinentalnog turizma je i Hrvatska gospodarska komora, Županijska komora Vukovar. Sudionici su dakle turističke zajednice, predstavnici županijskih komora, ali što mi je drago, ove godine imamo puno više samih tvrtki, dakle hotela, uglavnom hoteli, ugostitelji, turističke agencije. Negdje očekujemo oko 70 sudionika. Među kojima se našao i Rene Bakalović, vodeći hrvatski stručnjak na području gastronomije. Jedan od mojih akcenata će biti to da iznenadit ćete se koliko Hrvata uopće neće ni percipirati da smo mi i podunavska zemlja. Dakle, to je meni nešto što mi je posebno na duši, pa bi želio tim potencijalima malo nešto skrenuti pažnju. A potencijali postoje, doduše i nažalost. Oni su neiskorišteni, ali jedan od ciljeva ovog i ovakvog gastroturističkog okupljanja jest poticanje podražaja za buđenje kontinentalnog turizma podređenog u odnosu na jadranski. Ono što je bitno za kontinent je, znači što mi isto potičemo, je razvoj destinacijskih management kompanija koje moraju kreirati programe i kreiraju programe za tržište posebnih interesa. I onda tu motiv dolaska nije problem. Znači, treba fokusirati, treba naći
ciljne skupine, zainteresirane za određene proizvode, određene interese i mislim da na taj način se nije problem privući ljude i na kontinent, koliko god more na prvu bilo atraktivnije. Sedmi turistički forum šarolikih tema, značajnih za hrvatsku gastronomiju i turizam, nakon brojnih današnjih aktivnosti bit će zaključen sutrašnjom panel diskusijom na temu domaća hrana u turističkoj ponudi. Nakon ovih silnih slika ja sam ogladnila. No, svo sreća pa sam u Slavoniji u Vinkovcima, tako da neću sigurno dugo biti gladna. Tanja, da li si nam stigla na svoje odredište? Uvijek spremna i uvijek stiže na vrijeme. Tako sam sada ovdje u stvarno dobrom društvu. Zato obožavam ovaj sve posao jer ste uvijek okruženi divnim ljudima. A posebno se morate dobro osjećati kad ste u društvu školaraca i njihovih učiteljica. Evo, danas imam posebno zadovoljstvo predstaviti vam učiteljicu Sanju Lovrić koja nam dolazi iz osnovne škole Zrinskih Nuštar zajedno sa svojim razredom. Gospođo Sanja, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Kojim ste povodom u Vinkovcima? Pa Vinkovačke su jeseni i htjeli smo osjetiti ozračje Vinkovaca, kako dišu Vinkovci za Vinkovačke jeseni. Pa evo svake godine uvijek iskoristim priliku da povedem djecu da vide, da čuju, da osjete sve što su Vinkovcima događa. To je upravo ono što smo cijelo vrijeme i mi govorili. Dakle, nisu samo Vinkovci ti koji dišu za te Vinkovačke jeseni, to je zapravo cijela županija, to su sve škole koje tijekom cijele godine na bilo kakav način doprinose evo i ovakvom postojanju Vinkovačkih jeseni, 52 godine. Malo sam ja s njima razgovarala prije našeg uključenja, oni se silno vesele ovakvim obilascima. Naravno, a ja uvijek mislim i zapravo volim tako djecu i odgajati i učiti da čemu slike ako vidiš ovo, i uvijek je lijepo dovesti djecu van da to vide uživo i osjete to posebno ozračje Vinkovaca. Nekako sam sigurna kada se vratite u svoju školu da ćete nešto ili razgovarati na tu temu, ili ćete nešto lijepo crtati. U svakom slučaju, vi ste izuzetno poznati po vašem kreativnom radu, ja to moram priznati, jer poznajem gospođu. Pa znam da će nešto biti u tom smjeru. Raduju li se tome? Kako da ne, već smo pripremili što ćemo sutra sve raditi, i pjevati, i plesati, i slušati tamburice. Znači, sutra male Vinkovačke u razredu. Odlično, evo tako. Dakle, Vinkovačke jeseni se sele u sve razrede osnovne škole Vukovarsko-srijemske županije. A ja ću vas sada, dragi moji, pozdraviti, jer se vraćamo u studiju. Gospođo Sanja, hvala vam najljepše. Evo, pozdravite hvala sve vama, vaše kolegice u školi. I mi ih naravno pozdravljamo. Jedno veliko mahanje imate. Pozdrav. Jako lijepo da tako mali već znaju što su Vinkovačke jeseni. Tradicija se treba čuvati, jel? No, već kad smo kod škole. Teška tema, škakljiva tema koja može jako zanimljivo završiti. Doživljaj koje djeca imaju s profesorima i profesori sa djecom. Zašto je to teška tema? Sigurno ste imali situaciju da dođete kući i da vam dijete vaše ispriča što se dogodilo u školi i što je reklo svom profesoru, ravnatelju škole, pedagogu, domaru, čistačici, nije bitno. I vi onda onako sjedite i razmišljate što reći i što napraviti. Koliko mi možemo kao roditelji biti realni kad slušamo svoju djecu? To su naša djeca, mi znamo da su naša djeca najbolja, najpametnija, krasna, nikad ne griješe, nikad ne kažu nešto što nije, možda se tako dogodilo. I onda taj profesor koji to naše dijete 8 sati na dan odgaja, uči, priprema. Kako reagirati u toj situaciji? Sigurno ste bili u toj situaciji. Voljela bih kad bi o tome mogli porazgovarati. Tako da, evo, dobro došli ste na ovaj moj lijepi dvosjed. Dođite s vašim čak i djetetom ukoliko želite, ili profesori, ili bilo tko iz struke, mame, tate, i porazgovarajmo o toj temi. Ja samo mogu reći da iz osobnog iskustva se svaki dan nekad gorko nasmijem, jer ne znam kako da reagiram, a nekad slatko nasmijem,
kad mi moj sin dođe kući i ispriča što je napravio ili što je rekao, iznenadim se svaki dan na novo, jer naravno ja od svog najboljeg, najkrasnijeg i najpametnijeg sina to ne očekujem. Tako da, zanima me što ste vi sve doživjeli. Slobodno se javite, imate Facebook, Plavi info, naravno našu režiju, broj telefona. Slobodno javite se i recite mi što ste vi sve doživjeli i kako ste u toj situaciji reagirali. Sigurno je bilo i neugodnih stvari. I čovjek stvarno ne zna šta napraviti. Nažalost je to tako u svakom poslu, jer nije samo u školi, nego jednostavno je i u životu. Tako da javite se slobodno. Mi ćemo sad napraviti jednu kratku pauzu, pa se vidimo ponovo najkasnije u 12 sati sa Tanjom, ukoliko se vratila iz njene šetnje. Ni lud, ni zbunjen, ni normalan, već sjajni momci. Mustafa Nadarević, Senad Bašić i Moamer Kasumović. 23. i 24. rujna Zagreb, dvorana Lisinski u komediji godine. 22. rujna Osijek, dvorana Gradski vrt. 26. rujna Zadar, dvorana Krešimira Ćosića. I 27. rujna Dubrovnik, dvorana Gospino polje. Sjajni momci! Htjela sam iskoristiti ovo vrijeme dok Tanje nema, da mogu što više pričati dok ona ne dođe, jer kad Tanja dođe, ja naravno neću doći do riječi. Tako da, evo, dragi moji, slušajte me, znači, molim vas dok se ona ne pojavi. O, pa Tanja, ti si došla, oprosti, molim te. Radovat prije vremena. Da, možeš minutu barem. Dopuštam. Hvala joj. Dragi moji, eto, kao što sam bila pokrenula temu profesora i naše djece, razmislite o tome što ćemo i da li ćemo porazgovarati i što su vaši doživljaji, kakvi su osjećaj, doživljaj, iskustva, javite mi se. Gospođo. Ne znam o kakvim osjećajima, doživljajima govoriš, jer to nisam mogla baš popratiti cijelo vrijeme. Reći ću ti, drage volje, morala sam svog sina jučer slušati šta je izjavio i kome je izjavio i nisam znala kako ću reći. U školi. Aha, dobro, da. Poznata situacija. Poznate, uhvati se bisernice, da. Napravi si jednu lijepu bilježnicu upravo sa takvim stvarima, čovjeku bude lakše, a s vremenom ćete se zajedno smijati tim stvarima. Da, on ponosan, a ja
ne znam što reći. Da li ću se ići ispričati u školu ili ne, mislim stvarno. Dobro, sigurno sam evo da ćemo moći na tu temu porazgovarati, da nemali broj puta se nađemo u takvim situacijama kada zapravo stvarno ne znate otkud krenuti. Ali ja bih nekako da mi pređemo ipak na ovaj informativni dio. Tvoje vrijeme, da, izvoli. Iako je mrvica falilo da ti se ne vratim u studiju, jer je stvarno vani grad pun, toliko je sve jedno lijepo i živo. Kišu. Neka, volim ja i kišu. Dobro. Volim ja i kišu i šetnju pod kišobranom. Sve u svoje vrijeme. Dobro. I krenimo mi konačno na naš drugi blok informativnih vijesti. Pa poslušajmo, dakle, ništa se značajnije i bitnije nije promijenilo od naših vijesti u 11 sati, no evo za sve vas koji ste se ipak nešto kasnije uključili, ponovit ćemo dakle ovu cijelu priču. Predsjednik Europske komisije Jean-Claude Juncker u srijedu je nakon svog govora u Europskom parlamentu dao zajednički intervju za više europskih medija, a odgovorio i na pitanje ljubljanskog dela o slovensko-hrvatskom arbitražnom sporu, potvrdivši da je u kontaktu s oba premijera, ali da im ne želi davati savjete ili se u tu stvar izravno miješati. Na pitanje slovenskog dopisnika, Juncker je potvrdio da je u bliskoj komunikaciji sa premijerima dviju članica Europske unije, sa Andrejom Plenkovićem i Mirom Cererom, ali odbio komentirati prijepor, ocjenjujući kako to uistinu ne bi bilo korisno. Prema riječima Junckera, obje države u tom prijeporu moraju znati da to pitanje druge članice jednostavno ne zanima. Mene to zanima jer znam da je u obje države ta tema značajna i da se o njoj raspravlja. Želim pomoći premijerima, kazao Juncker, upozorivši da u Europskoj uniji postoje mnogo važnije teme, kao što je problem migracija, s čime su se evo u nedavnoj krizi bavile sve zemlje na čijim su se granicama nalazile tisuće izbjeglica. Nama itekako poznato. A na tu temu u 13 sati danas će se razgovarati u Banskim dvorima. Naime, predsjednik vlade Andrej Plenković pozvao je predstavnike parlamentarnih stranaka na konzultacije u 13 sati u okviru priprema za nastavak političkih razgovora sa Slovenijom. Hrvatski premijer u više navrata kazao kako se priprema sastanak sa slovenskim kolegom Mirom Cererom s graničnim prijeporom kao glavnom temom, te da bi do njega trebalo doći u Zagrebu do kraja rujna. Slovenija insistira na pripremi odluke arbitražnog suda, dok Hrvatska tu odluku ne priznaje. Hrvatski sabor 29. srpnja na izvanrednoj sjednici jednoglasno je donio zaključak kojim obvezuje vladu Republike Hrvatske na pokretanje postupka za prestanak sporazuma 2015. godine, to nismo rekli, o arbitraži između vlada dviju država zbog bitne slovenske povrede arbitražnog sporazuma i nepovratne kontaminacije postupka. Hrvatska vlada to je i učinila dan kasnije. Hrvatska je naime nepovratno kontaminiran i kompromitiran, ocijenila arbitražni proces, jer je otkriveno da su se slovenski predstavnik arbitražnom sudu Jernej Sokolec i djelatnica slovenskog ministarstva vanjskih poslova Simona Drenik dogovarali o iznošenju slovenskih argumenata i lobiranju kod drugih arbitražnih sudaca. Hrvatska stoga nije priznala kasnije odluku arbitražnog suda o razgraničenju sa Slovenijom, ističući da se to pitanje treba riješiti bilateralno. Evo, to je što se tiče toga. Naravno, cijelu tu priču, cijelo izvješće moći ćete vidjeti u našem večerašnjem dnevniku s početkom u 19 sati. A mi ćemo krenuti sa našim sljedećim vijestima. U svetištu Svetog Leopolda Mandića u Padovi jutros je održana jutarnja molitva nakon koje je uslijedila kratka služba ispraćaja relikvije tijela Svetog Leopolda. Volonteri su unijeli sarkofag sa tijelom Svetog Leopolda u vozilo, te pod pratnjom karabinjera započeo povijesni dolazak relikvija Svetog Leopolda u njegov rodni grad, kojeg je svetac za svog ovozemaljskog života posjetio prije 90 godina. Sljedeća postaja hodočašća tijela bit će Zadar. Uz hrvatske i talijanske kapucine i volontere koji čine službenu pratnju, u pratnji je i don Siniša Jozić, svećenik Kotorske biskupije. Tijelo Svetog Leopolda Bogdana Mandića danas dolazi u Zadar u 14 sati, gdje će biti svećeni doček i misa koji će predvoditi zadarski nadbiskup Želimir Puljić, a potom će 15. rujna tijelo nakon mise nastaviti hodočašće prema Herceg Novom. Evo da, to je bilo ukratko što se tiče naših današnjih informativnih vijesti i još samo evo pogled na vremensku prognozu. Nekako osjećam da će danas gotovo u cijeloj zemlji biti sunčano, barem se evo takve nekakve naznake, ali dobro, tu i tamo ima nekih pljuskova, pa poslušajmo. Dakle, u većini krajeva je ipak pretežno sunčano. Na dijelu sjevernog Jadrana i u Gorskom Kotaru nešto je oblačnije, ponegdje s kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Navečer i u noć
pojačano oblačenje s kišom očekuje se i na sjeverozapadu zemlje, a na sjevernom Jadranu i Gorskom kotaru moguća je i obilnija oborina. Vjetar slab do umjeren, a mjestimice jugozapadni i južni, a na Jadranu većinom umjereno do jako jugo i jugozapadnjeg. Najviša dnevna temperatura zraka između 22 do 27 stupnjeva Celzijevih. Evo, mrvicu smo se pomaknuli, još sad samo pregled vremenske prognoze i biometeorološke prognoze, ali se nekako nadam i da će na tu vašu prognozu barem malo utjecati ovo naše zajedničko druženje. Nama je malo što pričamo pred kamerama, pa mi moramo pričati kad se kamere ugaše. Moram ti se ispričati što se događalo u međuvremenu. Sad ponovimo. Dok nismo bile zajedno. Da, stvarno moram priznati, evo, oduševljena sam kako grad u ovim trenucima već sada izgleda, a do tog svečanog otvorenja ipak imamo nešto malo više od dana. Sve se nekako užurbano radi, ali osjeti se ta jedna posebna svečanost u zraku. Evo, to je baš onako nekako mi lijepo. Izbilje se vidi koliko naši sugrađani uživaju u tome. I sad onako šetajući evo kroz grad, kad vidite da vam evo svakodnevno iz drugih mjesta naše županije ljudi dolaze kako bi to nekako na vrijeme i na miru sve skupa pregledali, onda vam je onako srce puno. I onda strašno mrzim kada se priča o Slavoniji koja nestaje. E ne, to je neka sasvim druga priča u koju apsolutno ne želimo vjerovati, jer Slavonija, ja nekako mogu iz tog nekakvog svog osjećaja i svoje intuicije koja me vrlo rijetko vara, ali mislim da evo, ako smo i kleknuli, da se sada polako uzdižemo. I baš sam nekako sretna zbog toga. Točno tako, slažem se s tom i samo se mogu nadovezati. No, vidjela sam da barataš sa riječima što se tiče auta isto kao i ja. Fenomenalno, da. Baš smo ono stručne. Da, postoje nekoliko auta koje ja poznajem. To su sivi, svjetlo-sivi, crveni, bijeli i crni mi se jako sviđaju. Meni bijeli. Da. Meni je bijeli, evo, taj mi je auto najbolji. Da, dobro. Ali evo, naši gledatelji će imati mogućnosti puno bolje biti informirani nego što smo nas dvije. Ali to nema veze što je jedna plava, jedna crna. Ne, ja ne, apsolutno. Da, stvarno nisam inače, evo, valjda imam taj problem i totalno nezainteresiranost kada su automobili u pitanju, ali kažem, u svakom slučaju je lijepo vidjeti kako to sve izgleda i pomalo si onako maštati kako bi bilo, kad bi bilo. Ali evo, svi vi koji ste se odlučili ipak
za nešto novo. Tamo ćete, dakle, na ovom štandu danas, ja to zovem štand, jako je to ogromna jedna površina, gdje stvarno, evo, to onako sve se sjaji, blješti i zaista si čovjek poželi nešto tako lijepog imati u garaži, ali tamo su ljudi koji će, evo, dati sve potrebne informacije. Tako, mislim, jesu se oni meni to trudili sve skupo objasniti, ali ništa od svega toga ja nisam zapamtila, pa neću to sada ni prezentirati. U svakom slučaju, nećeš ja mogu... ponoviti? Ne, ne, nisam ni zapamtila zapravo što bi trebalo ponoviti kada je vezano uz auto. Nadam se, evo, da ću sljedeće javljanje imati sa, evo, nekog dijela koje ću malo više ipak znati. Ovdje sam onako čisto, kako mi to znamo reći, pasla oči. Kako ja volim s tobom raditi. Pa da, pa sa mnom ti je fenomenalno. Ja prije nego što zaboravim, oprosti Tanja, moram iskoristiti ovu priliku. Zahvaliti se gledateljima u Njemačkoj. Hvala vam na gledanju, hvala vam na javljanju. Što drugo da vam kažem, ja malo prije sam se zahvalila svim gledateljima koji nas gledaju, ali isto tako, ne samo Njemačka, naravno i sve ostale zemlje, ali sam dobila povratnu informaciju iz Njemačke, pa pozdravi, evo, i puse vam šaljem. Ma, naravno, hvala. Pozdrav cijeloj dijaspori, jer nekako znam da su svakodnevno s nama i da nas prate putem društvenih mreža i naravno javljajte nam se. Svaki dan smo zajedno od 11 sati do 12 sati i 15 minuta. Nadam se da se veselite ovom društvu. Ovo što čujete ispod mene je glazba, što je nekako i najava da smo došli do samog kraja. Bok! Lijepo vas pozdravljam do sutra. Sutra 11. Evo opet šorobranci jure, kao nekad u detinstvu moj. Zar je mladost tako brzo prošla, već su bore tu na licu moj. Evo opet tambura se čuje i ori se pisma do zore. Nek se rujno vino sada toči, sve nek bude na tren kao pre. Našim šorom jurili su vranci, prolazili kraj salaša moga. Orila se pisma tamburaša, još se sićam divnog trena toga. Evo opet šorom vranci jure, kao nekad u detinstvu moj. Zar je mladost tako brzo prošla, već su bore tu na licu moj. Evo opet tambura se čuje i ori se pisma do zore. Nek se rujno vino sada toči, sve nek bude na tren kao pre. Mnogi dani ostali su za mnom, i to vrijeme neće da se vrati. Ostala mi pisma tamburaša i kroz cijeli život moj me prati. Evo opet šorom vranci jure, kao nekad u detinstvu moj. Zar je mladost tako brzo prošla, već su bore tu na licu moj. Evo opet tambura se čuje i ori se pisma do zore. Nek se rujno vino sada toči, sve nek bude na tren kao pre. Nek se rujno vino sada toči,
sve nek bude na trenkama.